Prijatelji, dobrodošli na kanal Napravi lako, evo kako. Danas ću vam pokazati jednostavan recept kako da povećate prinos krastavaca, paradajza, paprika i drugog povrća. A kako bi vidjeli sve detalje, obavezno ostanite sa nama do kraja videa. Kako bi prvi vidjeli svaki novi video, pretplatite se na kanal, potpuno je besplatno. Prihrana od kefira je odličan način organske prihrane jer daje biljkama azot, kalijum, kalcijum, željezo, fosfor, a još uz to poboljšava i stanje lošeg zemljišta. Potrebna nam je 1 litra kefira razvlažena u 10 litara tople vode. Nakon miješanja vršimo prehranjivanje korijena na vlažnom tlu. Biljku je dovoljno prihraniti na svakih 15 dana. Ovim istim rastvorom možete i prskati biljke. Ovaj rastvor spriječit će pojavu plemenjače i begavosti listova. Umjesto kefira možete koristiti i mlijeko. Ukoliko vam je ovaj video bio koristan i zanimljiv, pošaljite ga i vašim prijateljima, a vi pogledajte još videa na kanalu. Vidimo se!